Gospodine s vama. Čitanje svetog evanđelja po Ivanu. Slava tebi, Kad bi uvečer onog dana prvog u tjednu, a učenici u strahu od židova zatvorili vrata, dođe Isus, stane u sredinu i kaže im, mir vama. To rekavši, pokaza im ruke i rebra. I obradovaše se učenici vidjevši gospodina. Isus im stoga ponovno reče, mir vama. Kao što mene posla otac, i ja šaljem vas. To rekavši, dahne u njih i kaže im, primite Duha Svetoga. Kojima otpustite grijehe, otpuštaju im se, kojima zadržite, zadržani su im. Riječ Gospodnja. Draga braćo i sestre, danas na svetkovinu duhova, danas smo trebali u našoj crkvi, ovdje u župi, u ovo vrijeme, imati radost podjeljivanja sakramenta krizme našim krizmanicima i krizmanicama. No, zbog već poznatih okolnosti, to smo morali odgoditi za do godine. U ovoj svetoj misi spominjemo se i naše domovine za dan državnosti. Pokušao bih, koliko je moguće, objediniti ove tri teme. Duhove, krizmanike i domovinu. Prije 30 godina, 30. svibnja, ustanovljen je novi saziv, prvi višestranački sabor u Hrvatskoj. Neću o politici, ali ću se zaustaviti na jednu gestu. Nakon što je završila konstituirajuća sjednica, nakon što su se ispunili pravni akti, saborski zastupnici, praćeni velikim mnoštvom, došli su na tadašnji Trg Republike, a danas Trg bana Josipa Jelačića. I nakon niza različitih govora, učinili su jednu jako zanimljivu gestu. Na pozornicu su donijeli kolijevku, i u tu kolijevku su stavili kruh. I tu kolijevku i kruh koji simboliziraju domovinu koja se obnavlja, koja se okuplja, koja se, slobodno možemo reći, posvećuje. Tu kolijevku s tim kruhom blagoslovio je blagopokojni kardinal Franjo Kuharić. Tu gestu su mnogi ili zaboravili ili se uopće ne sjećaju. Ima jako lijepu simboliku. Govorilo se kako želimo zbilja tu domovinu odgajati da raste. Vjerujem da svatko ko je to činio je imao svoj razlog, dobar razlog. Sad je pitanje, je li taj razlog, ta nakana, dobro razvijana, dobro činjenja. Zanimljivo, u ovih 30 godina imamo toliko često situacije u kojima netko vidi i čuje o nečijoj nepravdi. Netko će reći, e, oni koji su htjeli stvarati državu činili su ove i ove loše stvari. Zanimljivo, oni su rekli, vidjeli smo, čuli smo. Znači,
imaju mogućnost vidjeti, imaju mogućnost čuti. A pitam se, je li svatko kao sudionik te domovine na koju se pozivamo, svatko na svoj način, pogotovo onaj koji je vidio i koji je čuo, istovremeno sa svoje strane učinio nešto dobro da ta domovina stasa. Jer ako dobro vidim tuđu pogrešku i nju čujem i naglašavam, onda očito znam što je dobro, što je loše i očekuje se da u tom slučaju radim nešto bolje od onoga što sam vidio, od onoga što sam čuo. Opet ponavljam, ne želim ni danas, niti ikada koristiti ovo sveto mjesto za politiku, niti birat strane, nego postavljam pitanje kao jedan oblik ispita savjesti. Domovinu koju želimo, je li istinski prožimamo svojim činjenjem i svojom molitvom? Kolijev koji je netko donio, kruh je stavio, a kardinal je to sve blagoslovio. Molitvom posvete koju je od tada svake godine molitva pratila bilo koje veliko zbivanje u domovini. Vrijednost, brate i sestro, po kojem čovjek, prepoznajući stvari koje se događaju, treba prepoznati i svoju ulogu po kojem bi život bio bolji. Duhovi. Duhovi je zbilja jedan prekrasan trenutak kojega bi se usudio nazvati danom državnosti crkve. Danom rađanja crkve. Danom kada se zbilja u tu kolijevku stavio život svih članova te nove zajednice i koju je silaskom Duha Svetoga Bog posvetio i uputio na dobro. I zanimljiv je trenutak kojega opisuje evanđelski današnji odlomak. Kada je Isus kao uskrsli došao među svoje učenike. Jednom prigodom kada se biskup susreo sa krizmanicima i postavljao im razna pitanja, postavio im je jedno pitanje kojeg su krizmanici u nevjerici primili, pa gledaju u mene, a reču iskreno nisam ni ja znao odgovor. A biskup se nasmije i ponovi pitanje. Koje je jedino djelo ljudskih ruku u raju? Jel zna i kod nas? Koje je jedino djelo ljudskih ruku u raju? Jel zna i ko? Pokušat? Ne zna. Molim? A kruh na nebu? Bože, je li kruh na nebu? Ne znam. Ne. Kaže, nisam nije znao odgovor. A biskup se nasmija i kaže, Isusove rane. Isusove rane koje je čovjek učinio, ostale su na Isusu uskrslome i ponio ih je u raj. Ništa više s neba nema, sa zemlje na nebu nema, od materijalnog, nego Isusove rane. Jako zanimljiva slika. I Isus s tim ranama staje pred svoje učenike. On kao patnik, uskrsli patnik, pokazuje svoje rane i sad pazite što u tom trenutku kaže. Mir vama. Mir vama i onima koje ćete vi susresti. Isus je jako dobro vidio, Isus je jako dobro čuo nepravdu koja se učinila njemu i njegovima, ali on u svojim gestama, svojim riječima, svojim djelima ima samo jednu dominantnu riječ, a to je mir vama. Onaj koji prigrli mir i koji mir pruži drugome, taj stvara ozračje, usprkos mnogim pogreškama, stvara ozračje pozitivnog iskoraka. Vrijednosti po kojoj čovjek samo može ostati zatečen i reći Bogu hvala. Upravo u tom smislu smatram duhove danom državnosti crkve.
onom izvorišnom točkom po kojem se zajednica koja je utemeljena na miru postavlja kao plodno tlo djelovanja Duha Svetoga. I tu dolazimo na krizmanike, na mladost, na budućnost, na radost. Ako mi stariji mladost zadojimo podjelama u kojima uvijek vidimo nečiju pogrešku, a svoju zataškavamo, onda ta mladost, ta radost neće upoznati mir Krista. I neće upoznati ozračje u kojima je život zbilja vrijednost koju treba čuvati. Nego će uvijek imati sukobe. Sukobi koji su među roditeljima, među susjedima, stapaju se u djecu i prenose se s koljena na koljeno. Nije problem, brate i sestro, dapače, to je bogatstvo, da u jednoj zemlji postoji više stranaka, više struja, više razmišljanja. Ali ako imamo više razmišljanja u kojima ćemo zajedno, poštivajući drugoga, stvarati ozračje zajedništva, onda će zbilja tu biti samo trenutak u kojem ćemo jedni druge nadograđivati, a ne rušiti. I upravo problem i naše domovine je tako često što primjećujući pogrešku drugih kojih ima, koristim to da bi ga srušio, a ne da bi ga popravio, a ne da bi ga podigao. A Isus živi koji je primjećivao pogreške svojih učenika, nije ih rušio, nego ih je podigao. Nego im je dao značenje po kojem ranu koju je od čovjeka dobio, Bog ne koristi kao sredstvo da čovjeka ubije, da čovjeka uništi, nego da čovjeka posveti. I dok razmatramo problematiku svakogodišnje situacije oko krizme, u kojem se nažalost tako često događa da nakon krizme mladić ili djevojka svečano izlaze iz crkve, odlazeći u svijet u kojem ima toliko podjela, nesigurnosti, rivalstava, onda se ne trebamo čuditi i govoriti da mi znamo kako su mladi ljudi, kako su mladi ovakvi i onakvi, oni su samo onakvi kako su naučili od nas, koji se volimo zvati starijima, zrelijima, širima i bilo što drugo. Upravo primjećivati pogrešku drugih je izazov po kojem ću raditi na sebi. Jer tu istu pogrešku mogu primijetiti i na sebi. Možemo tako lako primijetiti da je nekome frizura kriva ili da netko ima neki propust. Iste stvari vidimo i na sebi. Ali kao što ćemo javno drugoga prozivati govoreći on je takav neuredan, hoću li u jednom trenutku kada iz sebe zapustim reći ja sam neuredan, nisam lud. I upravo se tu pokazuje da gotovo tako često uvijek imamo ponavljanje istih situacija. Jedni su na vlasti, drugi kažu nisu dobri, dođu drugi, ovi su isto loši, oni kažu ne valja, pa se to sve vrti. Ali to, brate i sestro, nije stvarnost politike. To je stvarnost obitelji. To je stvarnost obitelji u kojoj se tako često događa da djeca gledaju kako se roditelji svađaju. Djeca gledaju kako se stvaraju razlike, kako se neko forsira, neko ponižava ili niz drugih velikih problema. I onda strepimo da se nešto ne dogodi. I kad se nešto dogodi, onda kažemo zašto Bože. Ispada kao da je naš Bog neko dijete koje se s nama igra kao igračkom, pa će u nekom trenutku s lutkom udariti od zid. Ne, Bog to nije. Ja vjerujem, kao što Bog bdije nad crkvom 2000 godina i pokušava uvijek skrenuti pozornost na bitne stvari, jednako tako vjerujem da Bog bdije i nad našom domovinom i pokušava skrenuti pozornost na bitne stvari, ali jednako tako bdije posebno na našom mladošću.
pokušavajući skrećati pozornost na bitne stvari. Sad je pitanje, je li mi u crkvi svi krštenici, je li mi u državi svi građani, je li mi članovi obitelji, prijatelji krizmanika primjećujemo te stvari i prihvaćamo kao dar, kao izazov, kao poslanje. Jako lijepu rečenicu u današnjem anđelskom odlomku kaže Isus: kojima otpustite grijehe, otpuštaju im se, kojima zadržite, zadržani su. U kakav je to privilegij. Ali, brate i sestro, to je i te kakav teret. Kad nekome otpustiš grijehe, onda nisi samo učinio uslugu njemu, nego si učinio uslugu sebi. I kada tu osobu koju si oprostio ponovno vidiš, ti više ne vidiš problem, ti vidiš osobu koju ćeš zagrliti, koju ćeš pozdraviti, s kojom ćeš živjeti. Ali ako određenoj osobi zadržiš grijeh i kažeš: ja ti nikad neću oprostiti, taj grijeh nije samo na toj osobi, nego i na tebi. Jer tu uvijek osobu ne vidiš, nego vidiš grijeh, vidiš pogrešku. I tu je problem, čini mi se, i u našoj domovini. Tako se često pamte stvari stoljećima duge. I onda se potomci gledaju po tome kakav mu je bio otac, praotac, djed ili ne znam ko drugi. Ja zbilja ne znam kakav je bio moj djed. Za oca nešto znam. Upravo stvarnost u kojem neću gledati nečije korijene, nego ću gledati nekoga u lice, je izazov u kojem ću prepoznati vrijednost s kojom mogu s čovjekom graditi dobro. Inače, znate koja nam je jedina okrutna alternativa? Ispričat ću vam jedan događaj gdje su u jednoj obitelji uvijek se braća i sestre svađali u bilo kojem trenutku. Svađaju se i svađaju i svađaju oko najveće gluposti, svađa, svađa, svađa. I prenose na svoju djecu očekujući da i djeca budu kao što su roditelji. Dok jednog trenutka jednoj kćeri od te braće i sestara nije prekipilo i otišla je u kuhinju gdje je prva rodica i kaže: Danu, molim te, daj mi 5 noževa. A kaže: si ti normalna? Daj mi 5 noževa. I uzme 5 noževa, dođe među svoje roditelje, svoje stričeve, ujne, već kako se zovu, i podijeli im 5 noževa i kaže: ajde, molim vas, pokoljite se više i riješite tu stvar. Ne prenosite taj gnjev na nas djecu, jer mi, rođaci, se tako ne držimo. E to je trenutak u kojem mlađe daje pouku starijem. Treba li nam, brate i sestro, sukob? Ja vjerujem da ne treba. A Bog ga ne želi. Niti sukob u crkvi, niti sukob u obitelji, niti sukob u državi. Bog nas poziva na mir, na zajedništvo, na poštovanje, na razumijevanje, na opraštanje, na ljubav. Jer ako itko vidi i ako itko čuje, onda je to Bog. Ali Bog ne sudi, nego oprašta. Amen.